Dobro vam dan, pratite Kvara do 6. Danas imamo čast razgovarati sa prvom hrvatskom sportašicom koja je osvojila medalju na ljetnim olimpijskim igrama. S osobom koja je prva u Hrvatskoj vizirala vizu za Brazil 2016. U studiju pozdravljam Snježanu Pećić. Dobro večer i dobrodošli. Večer. Može mi na ti, Snježana? Da pače. Biće jednostavnije i lakše. Kako si? Dobro. Stigla si iz Izraela, 10 dana priprema, kako je bilo gore? Vrijeme je lijepo, sunčano. Divno, kratki rukavi, 20 stupnjeva. Teške pripreme, ali ono, nadam se da će se isplatiti. Mjesecima smo dogovarali ovaj susret. Stalno si putovala po svijetu, negdje si bila. Kako izgleda itinerar posljednjih mjeseci? Pa danas mi je susjed rekao da izgleda kao da uopće ne živim tu. Eto, otprilike tako. Dođem doma oprati robu i pakirat kofer novi i to je to. Pripreme, dakle, za nešto se očito pripremaš. Što nam prvo slijedi, kakav je raspored? Za 2 tjedna putujem na svjetski kup u Koreju, u Changwon. U stvari je prilično gust raspored idućih par mjeseci. Svjetski kup je svaki mjesec, imamo ih 4. Evropske igre po prvi put, prvenstvo Evrope u 7. mjesecu, tako da bit će gusto. Ajmo malo napraviti raspored. Dakle, rekli smo, ideš prema Koreji za 10 dana, idemo dole, što, kakva su nadanja, kakva su očekivanja, jedna od 4 stanice svjetskog kupa? Da, nemam ja očekivanja onih klasičnih. Standardno, kad god smo pričali, uoči Pekinga, uoči ovoga, nema očekivanja, šta bude i uporno pitam. Ali ne, stvarno, ne želim sama sebi uopće takav pressing stavljati na leđa, idem dati sve od sebe. Početak godine sjajno počeo, bila si na natjecanju u Sloveniji, napravila si ono što uvijek aktualni, najbolji trenutno rezultat na svijetu, hrvatski rekord, godina super počela. Da, nije loše krenula, nadam se da ću u istom tonu se nastaviti i nadam se završiti. Slovenija, pa rekli smo Koreja, nakon toga dolazi finale hrvatskog kupa, odnosno kupa Hrvatske. Ko je tu od klubova, koliko vas ima? Pa to je, ja mislim, čak nakon prvenstva države najjače naše natjecanje, tako da bit će svi. Svi klubovi, svi strijelci, posebno ovi malo jači. To je u stvari jako dobra provjera pred svjetski kup. Kako je konkurencija u Hrvatskoj? Znamo da si naravno najbolja naša natjecateljica, reprezentativka. Kako je konkurencija u Hrvatskoj? Kako tu stojimo? Pa ono, kako kažu, uvijek može bolje, ali mislim da nije loše s obzirom na broj ljudi koji se ozbiljno bavi streljaštvom. Uvijek će se naći 4-5 seniorki koji će konkurirati za ekipu za prvenstvo Europe, tako je bilo i ove godine i cijeli niz godine iza. Također u muškoj pušci možda smo mrvicu slabiji, ali vjerujem da će to polako doći na svoje. Jako smo dobri u juniorskoj konkurenciji. Ono što uvijek volim pitati, ovako usporediti malo i muške i ženske sportaše, kako si s muškarcima kada stanete jedni do druge na stazi? Pa, ili hredom skidaš ili... Zavisi. Da li su muškarci općenito bolji u tom sportu ko u većini, naravno, zbog fizičkih predispozicija? Ovdje one toliko ne dolaze do izražaja. Tako je, možda dolaze do izražaja više u trostavu, na malom kalibru, koji je zahtjevniji, ali sve u svemu ne toliko. Kad se sve ono zbroji oduzme, tu smo negdje. S 15 godina si počela trenirati ovaj sport. 13. S 13, onda je krivi podatak na ovim društvenim mrežama, internetu. Sa 13 godina, odakle ljubav prema pušci, zašto ona baš? Slučajno. Gdje si se zaljubila? Da li si pucala prije negdje? Svi smo imali te neke zračne puške, pištoljčiće. Da, smo bili svi mali. Su gađali ptice, boce, jedino sam ja u streljani krenula. Ne, nas su cijeli razred osnovne školi odveli u streljanu i tako je to nekako počelo. U stvari mi nije bilo baš nešto previše zabavno, ali me prijateljica onda drugi dan odvukla, ajde idemo, jer njoj je bilo dosadno doma. Eto. Se sjećaš onih svojih prvih metaka, gdje su završili, da li su uopće završili u meti ili ih je bilo posvuda? Nemam pojma, svi me pitaju jesi ti bila od početka, ne sjećam se. Potisnula sam, možda sam bila loša pa sam potisnula. Pa je s vremenom došli ovi rezultati. Kako se vježba preciznost? Ti bi definitivno, da je ne dao Bog neki rat ili nešto, bila snajperista, ali... Ne bi. Ne, to je drugo. Ja i papir se slažemo samo. I malo neprijatelji koji put, barem na fotografiji, ili bude takvoga? Ne, to samo koncentraciju miče sa onog bitnog. Uh-huh.
Ne znam, mislim, vježba se koji sve drugo, puno treninga. Nema tu nekakvog sad čarobnog pravila. Mirna ruka, precizno oko i stiže centar ili... A ono, sa preciznim okom, mislim, baš i ne. Budeš ljuta na sebe kada malo krene, skrene taj metak lijevo-desno. Pa da, ali to se isto vježba da se to malo ta... Da se radi na mirnoći, da malo nervoza ostane sa strane. Evo ovo imamo neke tvoje malo starije ove snimke. To je na Drenovi gore, ili tako? Malo više starije. Malo više starije, ali dobro, to je to otprilike. Malo kalibarska puška, ili tako? Da. 50 metara smo rekli. Tako je. S ovima, tu su pravi meci. Da, to su oni. D meci. Sjećamo se 2000, naravno, 2008. najsvjetliji trenutak tvoje karijere, osvajanje medalje u Pekingu. Osvojila si ga u zračnoj puški. Da, tako je. Sad si prešla na malo kalibar, odnosno posvetila si se više malo kalibru. Kako je došlo do te zamjene? Pa ne bi ja rekla da sam se posvetila više njemu. Jednako ja njih treniram. U stvari zračna se trenira i duže. Zato jer sezona sama traje duže, ali... Ne znam, valjda s godinama za mali kalibar treba određena doza sazrijevanja, tako da mislim da sam sad u toj nekoj zrelijoj fazi možda. E, kada se kreće uopće u svijet streljaštva, sa čime se kreće? S malo kalibrom, naravno? Sa zračnom puškom i onda se s vremenom pređe. Se može uopće malo kalibar pucati ispod 18 godina ili koja su pravila, može. Kako ide? Može, naravno uz nadzor trenera, ali da, da ja sam... Čini mi se sa 14 počela mali kalibar pucati. Nije tako. Rame... Nema trze, a nije to vojna puška. Nije. Nježni smo. Tako je, rekli smo, dakle, raspored je stvarno gust. Nakon Koreje, onda je taj kup Hrvatske, onda se ide Amerika, da. Njemačka, druge, treće, svjetskog kupa također. Da, onda su evropske igre, pa je prvenstvo Evrope i... Zadnji svjetski kup. Ajmo malo o tim europskim igrama. Dakle, europske igre u Baku se ove godine u 6. mjesecu, tako ako se ne varam. Što je to zapravo? Ajmo ljudima malo pojasniti te europske igre. Naravno, sama riječ kaže, ali tko će tamo sve biti zastupljen? Da li su to neke olimpijske igre u malome ili... Tako nešto. Svaki kontinent je do sad imao, odnosno ima te svoje nekakve kontinentalne igre. Jedino Europa nije imala i onda je to odlučili su ove godine napraviti za europske igre. Znam kako je u streljaštvu, da su se ljudi koji su se kvalificirali trebali biti u prvih 28 na evropskoj rang listi. Za druge sportove ne znam, ali da, kao nekakva mini olimpijada. Koju težinu nose ti rezultati? Ako tamo osvojiš neko odličje, da li ti oni automatski garantiraju odlazak na neko drugo natjecanje bez nekih kvalifikacija, bez nekih prednaticanja ili to je čisto ovako da se vidi kako tko gdje stoji u europskom sportu? Ne, mi nemamo takve, budi dobar na jednom natjecanju, ićeš na drugo sistem kvalifikacija, ali na evropskim igrama se može osvojiti kvota za olimpijske igre. Tako da samim time natjecanje dobiva na jačini. Znači ti opušteno odlaziš tamo, ne moraš svoje brinuti za olimpijske igre. Da, ova sezona će biti relaksirajuća. Prošle godine si osvojila, izborila nastup na olimpijskim igrama opet kao prva sportašica u Hrvatskoj, što je bilo 2008. Vjerujem da je pao kamen sa srca nakon toga u Granadi. Da. Isto je to u malom kalibru. Je, lakše mi je. Nisam baš išla tamo sa mišlju, sad moram osvojiti kvotu i onda sam na miru, ali bilo je uvijek to negdje u zadnjem dijelu mozga kao da bi to bilo lijepo, ali eto, ne žalim se. Ne žali se, naravno. Još da zaokružim ova natjecanja, rekli smo Europsko prvenstvo Maribor u 8. mjesecu, malo kalibar, također nećete pitati očekivanja, ali to je, naravno, da, to je ono što biti vježbaš i u čemu si sada trenutno najbolja na svjetskoj rang listi. Da. To dovoljno govori, nekako... dovoljno opterećenje da i ostaneš takva. Da, mislim, prije toga su još tri natjecanja, tako da će se rang lista vjerovatno mijenjati ako ništa. Ako ne poredak, onda bodovno stanje, ali da, trenutno je taj mali kalibar malo bolji, malo je iznad zračne, pa kao nekakva kruna na kraju sezone će biti to prvenstvo Europe. A pred kraj godine dolaze i svjetske vojne igre. Što su svjetske vojne igre? Pa ja sam bila na jednim 2011. u Riju
I ja sam išla tamo iskreno onako očekivajući prilično naticanje, ono jako, ali kad smo otpucale sam se ušokirala u stvari koliko su jaki rezultati. Bili su rezultati u rangu prvenstva svijeta. Tako da isto dakle, tamo nisu prilično profesionalci sve, nego dakle članovi vojski. Da, strijelci zaposleni u vojsci. S tim curama se ja družim ovako na našim naticanjima, to jesu profesionalni strijelci. Ali eto koji imaju sistem u njihovoj zemlji kao i mi kod nas, da su zaposleni u vojsci, ali u stvari se bave sportom. Kako je to došlo kod tebe? Znači, ti si zaposlena u Hrvatskoj vojsci, ili tako? Tako je. Koje su tamo obveze? Da li imaš ikakve obveze u Hrvatskoj vojsci ili samo natjecanja i njihova si zaposlenica? Pa evo, taman su sad, odnosno nisu nam produžili ugovor, nego su nastavili u pričuvu. Nas 20 još čini mi se sedmero novih. Naše je samo da treniramo. Eventualno je to da nastupi na svjetskim vojnim igrama, na nekim vojnim natjecanjima, ako se ne poklapaju sa našim. U slučaju nekog opasnog stanja vas se ne diže na bojište? Pa ja se nadam da ne. To ćemo tek vidjeti. Da. Nadam se da nećemo. Da nećemo, da. Pa evo kako to je standardno bio u našoj emisiji ponedjeljkom, mi smo pripremili naravno i malo glazbe uživo. Kako stojiš sa klapama? Može. Obožavaš ih? Volim. Voliš ih? Volim, da. Prije natjecanja možda neka klapa ili to više staviš onako za trenutke opuštanja? Za poslije. Večeras u studiju pozdravljam dečke iz Klape Grobnik. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer. Vidim, svi smo ovdje, lijepo smo obučeni, naravno. Kako, evo, pričat ćemo sa vama. Ste dobro? Da je bolje, ne bi valjalo. Da je bolje. Danas kad je Snježana došla u naš studio, prije toga pitao sam i kako si Snježana. Rekla je da je bolje, ne bi valjalo. Recite mi, jeste se to nešto dogovorili prije ili? Ne. Ali ja tako i krećem. Pa onda prijatelju drago, a ne prijatelju muka. Jel vas je strah ovako da precizna ruka, precizno oko stoji nasuprot vas? Pa sam da ne vidim puške u blizinu, ni mi strah. A ko zna šta Snježana ima iza sjedala? Dečki, Klapa Grobnik, naravno, dolazite iz Grobnika. Ajmo malo o Klapi Grobnik. Tko ste, što ste, koliko godina već djelujete? Evo, od 97. djelujemo. Ovo leto smo punoljetni, ono 18 let. Znači, možete popiti koju čašicu na natjecanjima i na druženjima? Poslije natjecanja. Prvo i za vrijeme ne. za posle i normalno. Moramo proslaviti. Znači smo se natjecali ako smo neću osvojili. A u našoj povijesti osvojili smo nešto i nagrada, tako da evo, bilo je to i u Kaštelima, onda u Lisinskom dve nagrade sa Lidijom Bačić, na Uskrs festu 2010. i onda 2013. Samostalno na Lisinskom, na Uskrs festu. Onda lani u Trogiru treća nagrada Slavuji Kamerlenga, to je festival Vinka Coce pokojnog. Tamo smo sa Alenom Nižetićem osvojili treće mjesto sa pjesmom koja je bila evo donedavno i prva na top listi stalno u Dalmaciji. To je naš proizvod, klapski bi se reklo, djole, naš popularni djole, glazba i ja tekst. Onda osvojili smo i na Maškaranom festivalu nagradu. Bilo je toga. Bilo toga svega, recite mi kako dolazi do aranžmana. Evo, spomenuli ste Lidiju Bačića, spomenuli ste Alena Nižetića. Vjerujem da je draže raditi sa Lidijom Bačića, ali kako dolazi do tih aranžmana? Malo je teže pjevati sa Lidijom Bačića. Teže? Da, puno teže, teško se koncentrirati. Ili? Da, jer je ona i tu ispred nas, a mi iza i onda se vrlo teško koncentriramo, ali uspijemo. Bolje bi koncentracija bila da pjeva vama, pretpostavljam. Da, tako. Da. Dečki, šta ćemo večeras čuti? Prva pjesma bit će... Prva pjesma, nama je jedna jako draga pjesma koja nije sa našeg novog albuma, ali je sa Mika. Mene zove Plavo more. Eto, izvolite. Kad i more valom razbija puntu od kamika. S tugova srcu ko naši stari, ja sam moral partit navigat.
smo kantali mi. Imalo mesto kad i moja ljubav spi, mene zove plavo more, navijaj sad moram poj, noći zvizde mi govore, kuda tebi nazad doć, ti ne plači moja dranja, ti ne ljubi Nima meni domo kraja, doma brzo ću to na. Kvarnera na veloj groti, čas se zdiže od mora. Tu sam tel stat, sidro spušťat, za vike vikova. Tugova srcu ko naši stari, ja sam moral partit na viga. Pozdravičko je stari kupanji, vesele kale, kuda smo kantali mi. Imalo mesto, kad i moja ljubav spi, mene zove plavo more, navijaj sad moram poj. Noći zvizde mi govore, kuda tebi nazad doć, ti ne plači moja draga, i ne ljubi mili trat, nima meni domo kraja, doma brzo ću torna. Plači moja draga, i ne ljubi mili trat, nima meni domo kraja, doma brzo ću tornat, nima meni domo kraja, doma brzo ću tornat. Hvala dečkima iz Klape Grobnik, čućemo ih još nešto kasnije. A sad ćemo otvoriti telefonske linije, naravno možete nazvati i postaviti neko pitanje našoj Snježani Pejčić. Dijelit ćemo CD Klape Grobnik, dijelit ćemo karte za utakmicu u srijedu između Primorja i Partizana u Ligi prvaka. Slobodno nas nazovite, pitajte, podijelit ćemo karte, CD. Snježana će odgovoriti na sva pitanja. Poko intimno. Nema problem. Pričali smo za sada o lijepim stvarima, sad moramo o onim malo manje lijepima. To je odmah znak da ćemo pričati o tvom matičnom klubu, streljačkom klubu Lokomotiva. Znamo šta se posljednjih dana događalo. Više niste na mjestu gdje ste bili u klubu željezničara do Gracijanija. Trenutno novo mjesto je Kantrida, 3. maj. Kako se cijela situacija odvijala? Što se dogodilo da je došlo do toga? Pa mene to pogodilo taman na putu za pripreme. Tako da sam ja cijelu tu gungulu provela u Izraelu. Što nije ni toliko loše. Ali eto, s obzirom na račun struje koji nije podmiren, isključili su nam struju i s obzirom da mi bez svjetla ne možemo trenirati, klub je dobio ključ u bravu. Na jedan kompromis ste već pristali na onu vodu, znači vode već 4 godine, ne možete tako vodu koristiti, ali je isključena. Struje dugi 80.000 kuna, njega je nemoguće podmiriti sa financijama koje imate, jedva pokrivate i natjecanja, metke i sve, ani ne pokrivate, jer dio plaćate iz vlastitih sredstava. Po tvojoj procjeni, odnosno, tko je odgovoran i tko je kriv za ovakvu situaciju?
imali krivicu? Uopće ne bih htjela ulaziti u tako, nije na meni da ja sad tu prozivam bilo koga. Mislim samo da je tužno što je uopće do ove situacije došlo. Da se jedan klub, mislim na stranu ja, da je jedan klub koji ima toliko uspjeha, bez mojih, govorimo o osvajanjima državnih prvenstava, kupa, preko nekoliko puta, hoćete pojedinačnih, ekipnih, kakvi god. U zadnjih 10 godina 9 puta ste bili prvaci Hrvatski, samo jednom drugi. Tako je. Evo, za primjer. I da se ovo desi, to mi je malo ono, tužno. Prošli tjedan smo pričali i sa roditeljima i sa natjecateljicama, naravno ovim mlađim, sa trenerima. Svi su bili tamo, tražilo se rješenje. Svi su spomenuli samo jedno, uvjet za treniranje katastrofalni. Kako se trenirali sve te godine tamo? Kako se to situacija uopće bila održiva? Nije tajna da mi nemamo grijanja već nekoliko godina. Prije par godina smo dobili dvije klime koje prilično teško zagrijavaju prostor s obzirom da streljana, sama streljana ima 12 metara sa, u dužinu, samo s obzirom da nam treba barem 10. Tako je. Visoki su stropovi u slačionicama gdje se kadetkinje i juniorke preslače, je takva vlaga da komadi plafona otpadaju, tako da curama nije baš ni vjerujem ugodno, a niti sigurno tamo boraviti. Na kraju krajeva bilo je puno novinara, tamo svi su vidjeli kako to izgleda. Nije baš reprezentativno. No, znaš se to uvijek događa u hrvatskom sportu, uvijek pričamo o toj nekoj infrastrukturi, unatoč katastrofalnoj stanje infrastrukture, rezultati su dalje sjajni, kao da se svi zadovolje time. Došle su medalje, prvaci smo Hrvatske, ali nije bitno kakva infrastruktura, nek ide dalje sve dok ne dođe do ovog trenutka kad se stvarno klub nije zagasio, srećom, ali evo, izgubili ste mjesto gdje ste bili godinama. Da, ne znam, mislim, ne mogu vjerovati da nikom nije stalo do toga, da nikog nije briga, jer znam da se svi jako vole pohvaliti sa rezultatima, ne samo našim, općenito sportskim. Ali postaje malo problem kad treba negdje malo pomoći. Znam da je situacija financijska cijele države, pa tako i kod nas ne bajna, ali ne znam. Šta je to? Da. Zadnje informacije su, odnosno zadnje, trenutno vaš novi dom, rekli smo, Streljana dole 3. maj, do dvorane 3. maj, rade se nove prostorije, što je bio jedan od uvjeta selidbe, znači nove prostorije za vaš klub, klubske prostorije. Da. Kakvi su tamo uvjeti, kako se tamo radi? Još 3 kluba od vas će dole svakodnevno trenirati. Tako je, to je Streljana od 10 mjesta i mi smo tražili, ovo sad zvuči, tražili smo prostorije. Ne, tražili smo 2 slačionice i kancelariju, čisto da imamo gdje opremu ostaviti. Ako je iko ikad vidio s kakvim stvarima ja putujem na natjecanje, znaju da ne mogu nositi torbu od 20 kila i puške od 25 u koferu u autu i držati ih doma, tako da sve to trebamo negdje staviti, a svaki strelac ima svoju opremu i pušku. Zato su nam trebale prostorije. Da, bit će malo nagužvano vjerovatno, ali s obzirom da nam je to jedina solucija, moramo ju prihvatiti. Da, koje su opcije, odnosno pričalo se naravno nakon 2008. i osvajanje medalje u olimpijskim igrama u Novoj Streljani, puno toga se obećavalo, da. Toliko godina kasnije ništa toga nije ispunjeno. Se osjećaš možda iskreno razočarano? Pa, da. Da, u stvari recimo to ovako, ne osjećam se razočarano zato jer nije napravljena Nova Streljana. Jer iskreno, bilo je, bez obzira na sva obećanja, bilo je malo teško vjerovati da eto, zbog mene će sad grad Rijeka ići raditi novu streljanu. To je malo eto, utopijski. Ali sam razočarana da u ovoj situaciji, da je situacija ovo ovako završila, da se ne znam, na ovu situaciju izvlače stvari kao što su da sam ja dobila toliko i toliko novaca za svoju to jest da sam dobila toliko i toliko novaca, da sam dobila stan, što je definitivno istina. Ovo što je gradonačelnik bio rekao, ako u se ne varam. U pismu, u obraćanju, naravno, tako nakon toga. Je, nije tu ništa sporno, ali mislim da nije ovdje riječ o meni. Ja sam dobila te novce zbog olimpijske medalje, koje legitimno, kao i svaki, ko što i svi ostali sportači dobivaju, jasno. E sad, ja mislim da ja nisam s tim novcima trebala kupiti novu streljanu ili plaćati struju u ovoj. Tako da ili kupovati si metke, što inače radiš sama sebi, od svojeg novaca kupuješ metke. Da, ali to je bilo prije 7 godina. Ovo je druga situacija i kažem, opet ne radi se tu samo o meni.
nije ovo situacija Snježane Pečić, ovo je situacija Streljačkog kluba Lokomotiva. Gdje nije samo Snježana Pečić, nego koliko trenutno ima natjecatelja u klubu, koliko je kolektiv cijeli klubski? Pa iskreno ne znam, ali ja mislim da nas je oko 100, ako ne i preko. Ima puno tih mladih, oni su uvijek u drugom turnusu od mene, tako da se ne možemo ni prebrojati, ali sve u svemu nije da živimo samo na mojim rezultatima, daleko od toga. Ajmo malo paralelu povući konkretno sa Hrvatskom, pa onda i sa svijetom. Kako je stanje u ostalim streljanama u Hrvatskoj? Vjerojatno, naravno, bila si u većini, pa da, znaš. Nije nigdje bajno, ali streljane su u redu, da se u njima pucati, u nekima se organiziraju natjecanja, nisu loše. Naravno, ima ih i koje su tiha jeza, ali eto, šta je tu je. Dakle, spomenuli smo i još ćemo spomenuti nekoliko puta osvajačica si olimpijske medalje. Vjerojatno da je to u nekoj drugoj državi u svijetu dobila bi također vlastitu streljanu da pucaš ti i one generacije koje dolaze nakon tebe. Međutim, to nije slučaj ovdje. Tvoje kolegice po svijetu, kakvi su uvjeti, kako rade, pucaju, gdje treniraju, koliko imaju staza? Iskreno, ja ne znam tko ima lošije uvjete od mene. Postoje li itko, ne? Ne mogu tvrditi sigurno, ali sa curama s kojima sam ja dobra i s kojima komuniciram, ne. Znam, evo, u stvari u Beogradu ne postoji malokalibarska streljana koja je čak pristojna. Tako da strelci iz Beograda putuju u Novi Sad. Oni tamo imaju pripreme i tamo pucaju mali kalibar. Ali to je to. Sve drugo neusporedivo uopće. Nadamo se da će se situacija riješiti, ako ništa drugo, da će se pronaći neko trajnije rješenje, evo, na dobro. Živi bili pa vidjeli. Živi bili pa vidjeli. Nakon 10 godina ćemo znati priča šta se pomaklo, šta se dogodilo. Da. Mi ćemo napraviti kratku pauzu i pozvati vas na jedan prestižan studio. O čemu se točno radi, pogledajte u prilogu. Dobar vam dan i dobrodošli za početak u Rijeku. S nama je Olivera Jurković-Majić. Kako ste za početak? Hvala lijepo, dobro sam. U Rijeci se ovdje, znači, dobra je prigoda. Zašto smo danas ovdje i što predstavljate? Pa mi smo već dugi niz godina u Rijeci, u kojoj predstavljamo naš studij Zagrebačku školu ekonomije i menadžmenta. Osobito mi je drago da sam u Rijeci jer smo imali jako puno studenata i očekujemo studenata s područja Rijeke. Zašto bi itko, odnosno neko, trebao upisati Zagrebačku školu ekonomije i menadžmenta? Dopustite mi da budem slobodna to reći na ovaj način. Zato što je Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta prepoznatljiv studij u Hrvatskoj, u regiji, a već i diljem svijeta. Argumentirat ću to na različite načine tijekom ovog razgovora, ali prvi argument je ovaj koji neću samo ja reći kao što bi svako rekao u prezentaciji, nego argument koji je rekao neko drugi, a to je najprestižnija udruga visokih poslovnih škola i fakulteta diljem svijeta koju su osnovali dekani najpoznatijih ekonomskih fakulteta i poslovnih škola, a to je akreditacija, dakle ono što mi zovemo certifikat, garancija kvalitete, globalni certifikat, a to je ACSB akreditacija koju smo dobili i koju ovog trenutka, a čini mi se i već još neko vrijeme neće imati nijedna poslovna škola u regiji. Ajmo malo olakšati, odnosno izbor konkretno, ako se neko odluči za vašu školu. Koliko traje studij, koliko ima predmeta, nakon završenog studija, nakon završenog školovanja, kakva se znanja stječu? Naš studij je usmjeren na stjecanje kompetencija koji su prepoznati na tržištu rada, ali koji su i prepoznate za nastavak daljnjeg školovanja. Dakle, mi imamo tri studija, četverogodišnja, studij poslovnog prava i ekonomije, studij poslovne matematike i ekonomije i naravno naš prvi studij s kojim smo krenuli, to je studij ekonomije i menadžmenta. To su studiji koji traju 4 godine, nakon kojega naši studenti nastavljaju 5. godinu studija i stječu naziv magistri MBA studija. Ono što će buduće polaznike svakako zanimati jeste nekoliko tehničkih podataka, odnosno konkretnih informacija, kada se održavaju prijemni, tko se može upisati
visoku školu za ekonomiju i menadžment. Tako je, mi prvi ispitni rok imamo, prvi prijemni rok, ispričavam se, profesor uvijek govori o ispitima, prvi prijemni rok imamo 18.4. gdje se zapravo mogu upisati svi učenici koji završavaju četvrti razred. Kao što znate, oni još nisu izašli na državnu maturu, ali je taj prvi prijemni ispit nama zapravo pokazatelj interesa prema studiju, gdje zapravo mi upišemo oko 95% popunimo našu upisnu kvotu. Oni 18.4. prijavljuju se online, na našim web stranicama je vrlo jednostavna prijava, kontaktiramo ih, s njima dogovaramo način eventualne pripreme za prijemni, temeljem iskustava prethodnih prijemnih ispita i pomažemo ih da zaista 18.4. ostvare najbolji uspjeh. Sad vaš motivacijski govor svim možda budućim studentima da dođu na prijemni ispit, da se odazovu. Našim budućim studentima, trenutno maturantima s područja Rijeke, poručujemo da zaista vodimo računa o tome da se pozicioniramo kao škola, kao fakultet, na način da budemo prepoznati od naših ključnih i primarnih korisnika, to su maturanti, njima se posebno obraćam, a naši sekundarni korisnici su roditelji, pa im na taj način poručujem da zaista brinemo o našim studentima, da im stojimo na raspolaganju, da imamo niz stručnih službi koji se bave ne samo edukacijom, nego motivacijom i kontinuiranim praćenjem i informiranjem o radu naših studenata. I gdje još mogu pronaći neke dodatne informacije ako ih zanimaju? Tako je, sve dodatne informacije mogu se pronaći na našoj službenoj stranici www.zsm.hr. Hvala vam puno. Hvala vama. Vraćamo se našim dečkima iz Klape Grobnik. Jeste doveli Lidiju Batić ili niste još? U potrazi smo. U potrazi ste, izvrsno. Novi album je na putu, tako? Odnosno već je izašao ispred nas. Izašao, tu je ispred vas na stolu. Sretnik koji je nas zove, može ga i dobiti. Može ga dobiti. Koliko, ajmo malo o albumu, koliko pjesama. Čuli smo ko gostuje, vidio sam dva puta Lidija Bačić plus Alen. Na jednoj pjesmi je Lidija Bačić kao fit, znači ona pjeva 5-6 do 10 riječi. ona nama gost. A jedna je pjesma što smo mi s njom pjevali na Splitu, jedna predivna pjesma koja nije dovoljno bila, ajmo reći, slušana. To je Dvije lipe riči. To smo pjevali na Splitskom festivalu sa njom. Pjesma je prekrasna, pa smo u suglasju sa Lidijom Bačić odlučili da je stavimo na ovaj naš CD. Inače, na CD-u je 10 pjesama. To su autorske pjesme. Tu je i sa Alenom Ižetićem ova popularna pjesma Zvizda. Tu je i Busela života koju ćemo uskoro čuti, ne sad, ali nakon ove pjesme koju budemo pjevali, po kojoj je, znači, i album dobio naziv. I to su, evo, dobar dio pjesama je u suradnji našeg Đoleta i mene, a ima i tu i drugih vrlo poznatih autora, tekstopisaca i glazbenika. Izvrsno. Što ćemo sljedeće čuti? Nešto sa novog albuma ili? Da. Ta pjesma je More moje mladosti. Pjesma koja je, evo, autor je tu u sredini Klape. Evo, pa pjesmu treba čuti. More moje mladosti, 3 minute i 57 sekundi. Izvolite. Tako je. Zlatilo rivu, zbudilo majstra. Žali moru, pružali su ruke,
u krilu svome krili svaki val. Iznad porta stara kuća, dida Boga bila kamena. Dite čapac mokot se igra, još su žive slike toga vrimena. Gore moje mladosti, brižono colića mi uvatilo du. Vonja po jugu zrila je maslini i kušu. More moje mladosti, ni te si odnilo da sriću drugi traži. Bila si i bit ćeš za uvijek, i okus suza i za dušu i. A pri cvikom puno lipi cura, za jednu sam Boga molitna, u znak hvale svoje dicu mi je da. More moje mladosti, križelko solića mi uvatilo du. Po jugu zriloj maslini i kušu. More moje mladosti, ni te si odnilo da sriću drugi traži. Milo si i bit ćeš za uvijek, i oku suza i za dušu li. More moje mladosti, mrižono colića mi uvatilo dušu. More moje mladosti, vonja po jugu zriloj maslini i kušu. More moje mladosti, dite si odnilo da sriću drugi traži. Ti bit ćeš za uvijek, i oku suza i za dušu li. Bila si bit ćeš za uvijek, i oku suza i za dušu li. Korano rani, piko žemlju i kajzericu grabi. Najbolji okus našeg grada od 1947. Tražila je čudo. O, mama, ja te nikada ne bih prestala tražiti. A sve što je dobila, bio je on. Da! Ove godine poletite visoko. Osvežite dah. Provjerite zrak. Sve čisto! I pripremite se na... Sljedeći! Filmski događaj godine. Sad ruke svi u zrak dok ne spusti se mrak. Kod kuće. U Sinestaru. Idemo u banku. Postoje ljudi koji toliko vole ići u banku da smo ih morali prikazati u usporenoj snimci. Ti ljudi postoje samo u reklamama.
Zato što znamo koliko zapravo volite ići u banku, uveli smo i online prijavu za Erste gotovinski kredit s kojom ne plaćate naknadu za obradu kredita. Važno je s kim bankarite. Zamislite novi pogled, pogled bez naočala i kontaktnih leća. Otvorite svoje oči prema Optical Expressu, vodećoj europskoj grupi za lasersku korekciju vida. Iskoristite popust. Uštedite i promijenite svoj život već danas. Nazovite Optical Express sada i naručite se za konzultacije. Nazovite 01-56-25450. Kozmetički studio Style nudi manikure, estetske i medicinske pedikure, depilacije, nadogradnju trepavice i make-up. Posjetite ih u Superkonzumu na Škurinjama. Možda jedno smiješno pitanje, Snježana, jesi imala kad prilike pucati baš iz pravog vatrenog oružja? Moje malokalibarska je vatreno, ali od onih većih, od ovih težih, ne. Ne? Ne, nisam. Imaš li želju za nekim? Da, ja bi kalašnjikov malo probala. Malo probala? Morat ću naći to negdje, ne znam, vjerovatno gore u Zagrebu u vojarni imaju. Uh-huh. Sačmarica ili tako nešto, jel te to zanima? To jesam. Malo. To su me braća Glasnović učili 2 tjedna pred London, čini mi se. 2012. znači da. Govorimo. Da. Imali su natjecanje tu na Kukuljanovu i ja sam došla malo pogledati. I kako oni znaju da ja nisam nikad probala, ajde dođi probaj. I sve to bilo super. Namjestili oni mene, rekli drži čvrsto tu, drži tu. I pucam ja i sve me nešto boli ovdje čeljusti. Onda su oni skontali da, pa jel ti to nasloniš uopće? Pa naslonim, ali ja naslonim ko na svoju pušku. Ma ne, to moraš stisnuti. Tako da sam ja idući dan dobila finu plavicu ovako ovdje. I taman tako za London. Taman sam bila kislika. A reci mi, jesu stradali ti glineni golubovi ili jesu su meci otišli u prazno? Jesu. Početak je bio grbav dok nisam shvatila točno kako funkcionira, jer je malo drugačiji od našeg oružja, ali onda kad je krenulo je i par njih za redom. Izvrsno. Uz sva natjecanja, uz pripreme, treninge, svakodnevno treniraš i do 6 sati dnevno, dobio sam informaciju. Da. Oko 250 metaka se ispuca u prosjeku na treningu. Da, to je kad se tih 6 sati, nije to standardna norma, to je tvoja norma. Situaciji, da. Pa da, to je u situaciji kad se trenira jedna i druga disciplina. Kad se počnu preklapati, znači negdje u oko 3-4 mjeseca, tako je. Kad su pripreme za većinom svjetske kupove, onda da. U sve to počeo sam, stigneš i na studiju kineziologije. Kako tamo napreduješ, koliko uopće se stigneš posvetiti studiju, izlazi li ti u susret? Pa sreća da je vanredni studij, tako da da, stignem. Sad smo 5. semestar. Za sad je okej. Okay. Ja zadovoljna, dajem šta stignem, kad stignem, za sad je u redu. I šta ćeš maloj dječici predavati, tjelesni ili ćeš učiti nekoga kako pucati? Ne, ovo je studij za izobrazbu trenera, tako da ja ću na ovaj pucački dio. Ovo je svoj pucački dio. Kad se misliš umiroviti, nogometaši stavljaju pušku, ove kopačke o klin, kad ćeš ti pušku umiroviti? Kod nas je super stvar što mi nemamo neki rok trajanja kao većina ostalih sportova. Kod nas ljudi sa 49 godina osvajaju olimpijske medalje. Tako da ne mogu reći evo do tad i tad bi ja, ali računam još nakon Rija i Tokio. Ako ništa, zbog toga jer mi je to vjerojatno jedina šansa da odem u Japan. Znači 2016. Rio i još 2020. Pa onda kako bude dalje, bit će to. To je toliko daleko da nikad se ne zna što će se desiti, ali sad s ovog aspekta ja... Bila bi to tvoja četvrta olimpijada, ali tako? Da. 2008., 2012., 2016. i 2020. Da. Neki posebni rituali uoči samog natjecanja? Ne. Nema ništa. Ih? Ništa.
nešto da mora metak paš na ovu stranu ili na ovu, ne, da mora stati ovako ili onako. Ne, to sam imala prije, nešto. Sistem oblačenja, pa koja čarapa prije, pa koja cipela, pa koja, ali prenaporno, previše energije uzima. To je odlazilo u takve krajnosti da... Ne. Da nije baš rezultate neke posebne donosilo. Postoji li vremena za opuštanje uz sve to, sve te obveze koje te svakodnevno stišću? Pa nađe se. Nekad ne toliko koliko bih htjela, ali da se nešto iskamijati. Kako se opuštaš? Imaš li neki hobi osim puške, odnosno koliko se stigne? Odmah kod streljaštva. Evo sad imaš, koliko se rekla, od, iz Izraela. Čitava tri dana. Čitava tri dana. Da, s tim da je jučer već prošao. I danas, evo, kraj. Jel malo fali puška ili ne? Ne, u tolkom sam sad turbo treningu da treba nam pauza. Moramo spomenuti naravno i tvog trenera Seno Čusto, velika podrška svih ovih godina. Je, on je čovjek iz Sjene, kako kažu, onaj koji uvijek drži leđa. Koliko vama u biti, odnosno što vam znače treneri? Znamo da kad si tamo na streljani, odnosno svojoj stazi, sama si sa sobom, koncentracija na maksimumu, koliko treneri mogu uopće pomoći jednom strelcu? Pa kad natjecanje počne, ne toliko. Mislim, možemo mi izaći sa linije i konzultirati se s trenerom i sve, ali više se broji ona priprema prije samog stajanja na liniju, prije samog početka natjecanja. Snježana, šta drugo da ti kažem, osim hvala što si izdvojila vrijeme doći u naš studio. Želim ti medalju na Olimpijadi, naravno, ti je sebi nikad ne želiš, nego ona samo od sebe vjerojatno dođe. Neka ne bude peto mjesto kao što je bilo u Londonu 2012. Nek bude pa drugo mjesto, pa ćemo onda Tokio prvo mjesto i da zaokružimo sva te medalje. Tako. Hvala ti puno. Hvala vama. A mi ćemo se oprositi od vas, najaviti Orlando u 21 sat. Danas je gost potpredsjednik Hrvatskog vaterpolskog saveza Perica Bukić, a za kraj naravno Klapa Grobnik. Biža sano svita, skriva se od ljudi, u sebi sam bitke svoje vodija. Podiga sam ruke, postavija sve u ljubavsku vinu, davno sam izgubija. Misli sam da me život od nija do kraja, a mi trenu pri tobom. Bez riči ja sam staja, ta busola života, ta pošta je luda, otkrila si novu, novu stranu svita. Bilo mi drugu divita, moje brodu mirno more, šta me vodi, prvi od svih modre zore. A ne vevam šta priti, nek zašumi ime tvoje, od mi želje i samoće, izbavi me. Biža sano svita, skriva se od ljudi, u sebi sam bitke svoje vodija. Podiga sam ruke, ostavija sve u ljubav svu viru, davno sam izgubija. Misli sam da me život odnija do kraja, ali trenu pri tobom bez riči ja sam staja, ta busola života, ta porušta je luda, otkrila si novu, novu stranu svita. Bilo mi drugu divita, moje brodu mirno more, što me vodi.
svih modre zore. A ne mene baš da priti, nek zašumi ime tvoje. Od mi želje i samoće, izbavi me. Samo će izbavi me.